Programski sadržaj koji slijedi nije primjeren za osobe mlađe od 12 godina. Dobra večer. Događaji i nasilni odnosi između ljudi često su glavne vijesti u medijima. Zato je nasilje prva tema. Najlakše je život gledati prije i nakon pojave interneta te pametnih telefona. Kako je sva ta tehnologija utjecala i što je sve promijenila u našim intimnim partnerstvima i odnosima, povod je za zadnju temu seksualnost nekad i danas. Lana, čini se da nekako se pojačava nasilje u našem društvu, barem što se tiče medijskih napisa. Što potiče takvo nasilje? Da, teško se oteti dojmu da nas je poplavio val nasilja i to ne samo kada govorimo o obiteljskom, rodno uvjetovanom nasilju, samo u zadnjih mjesec dana svjedočili smo i huliganskom nasilju, vršnjačkom nasilju u školi, mislim doslovno nasilje od školskih klupa pa sve do sabora. Ono što je, svi ti oblici o kojima mi čitamo u novinama, svi ti slučajevi spadaju u ono što u teoriji nasilja zovemo u direktno nasilje. Dakle, nasilje gdje možemo identificirati žrtvu i nasilje gdje možemo identificirati počinitelja. Međutim, nasilje nije u Hrvatskoj od jučer i ovo čemu svjedočimo je zapravo rezultat nebavljenja problemom nasilja, odnosno rezultat strukturalnog nasilja koje zapravo omogućuje onda i to direktno, odnosno osobno nasilje. O čemu se radi o tom strukturalnom nasilju? To strukturalno nasilje može biti tako snažno punutarnjeno da ga se ni ne zamjećuje, niti ga se smatra nasiljem, iako to jest, a primjećuje se, na primjer, u kulturnim opravdanjima koje održavaju postojeće strukture nepromjenjivima. Možemo govoriti o kulturnom nasilju, dakle nekakvim obrascima koje opravdava nasilje, ali možemo ono čemu smo zapravo svjedočili u nizu slučajeva u zadnje vrijeme govoriti o institucionalnom nasilju koje je isto strukturalno nasilje. Što bi bilo to institucionalno nasilje? Imali smo slučaj Lorene Gurlice, djevojke koja pretučena u Zadru od strane počinitelja koji je u javnosti poznat kao Daruvarac, i ono zbog čega je taj slučaj sablažnjivao javnost nije samo brutalnost nasilja, već je isto tako i ono što se događalo kasnije na sudu. Dakle, to je školski primjer institucionalnog nasilja gdje institucije nisu uspjele zaštititi žrtvu. Dakle, mi imamo sada situaciju da taj čovjek šeta slobodan i da nije izrečena nikakva zaštitna mjera koja bi štitila djevojku, da se tokom procesa žrtva reviktimizirala. Dakle, niz je bilo propusta koji ukazuju na manjkavo postupanje javnopravnih djelatnika i institucija, bilo da se radi o sudu, centru za socijalnu skrb ili policiji kad govorimo o tom institucionalnom nasilju. Pa smo isto tako u zadnje vrijeme imali ovaj primjer pretučene 14-godišnjakinje koju je pretukao njen otac, gdje se ukazuje na manjkavost postupanja policije, što je isto tako školski primjer institucionalnog nasilja. Kada vi imate manjkavo postupanje institucija, kada isto tako imate nedovoljne kazne za počinitelje nasilja, kada se nasilje ne sankcionira kako se treba sankcionirati, ali isto tako i kada se počinitelje nasilja ne šalju redovito i kako treba na rehabilitacijske programe, što bi se isto tako trebalo. Dakle, kada imate sustav koji ne samo da ne implementira postojeće mehanizme, nego nema i dostatne mehanizme, onda vi imate u društvu u kojem će to nasilje sigurno bujati. Jer ako se na nasilje adekvatno ne odgovara, onda je zapravo vrlo logično da će nasilje bujati. Ako imamo slučaj da se desi vršnjačko nasilje u školi za koje će ravnatelj škole reći da je dječja igra, onda smo u problemu. Ako se čovjeku koji nešto vikne pred nekakvim kipom presudi godinu dana približavanja spomeniku
to jest tom kipu ispred kojeg je nešto viknuo, a žrtva brutalnog fizičkog nasilja ne dobije nikakvu zaštitnu mjeru i njoj se počinitelj može približiti i bez problema doći do nje, onda vi imate sustavan problem koji omogućava i tolerira nasilje. Ako vi imate slučaj u Splitu da se prebiju i da se nasilno postupa prema igračima koji su srpske nacionalnosti i sutra, od sutra dan pa nadalje vam po cijelom Splitu niču ustaški simboli i na to se ne reagira i to se ne sankcionira, onda smo mi zapravo u problemu, imamo društvo u kojemu će nasilje nažalost bujati. Marija, hoće li bujati nasilje? Pa ne znam, evo samo bih pitala Lanu, budući da je rekla da nam nedostaju i konkretni mehanizmi, a nedavno je ratificirana Istanbulska konvencija, zašto ona misli da je ona nedostatna i što bi još trebalo donijeti da bi se mogao taj nedostatak mehanizama prevladati? Baš mi jako da me to pitaš, zato što to je jedan od velikih problema koje smo imali tokom rasprave i procesa ratifikacije Istanbulske konvencije. Ono na što se upozoravalo, posebno organizacije koje rade sa ženama žrtvama nasilja, je to da naravno da su se zalagale za ratifikaciju, ali ratifikacija ne znači previše ako konvencija neće biti implementirana. Dakle, ne, dobro, ali ti si bila konkretno rekla da nedostaju i mehanizmi, dakle u smislu postojećih dokumenata pravnih, a ne samo u smislu njihove implementacije u praksi. U našem zakonu nedostaju mehanizmi u tom smislu da nisu implementirani svi mehanizmi koje konvencija propisuje. Mi imamo od članka 48 do članka 54 konvencije stvari koje ona propisuje, a koje da su implementirane u naše zakone, tipa slučaj Daruvarac ne bi bio uopće moguć. A to je izricanje zaštitnih mjera, nemogućnost otezanja sudskog postupka i tako dalje. Dakle, to su sve mehanizmi koje konvencija propisuje, međutim, oni nisu implementirani u naš zakon i zato je nužno, ako želimo suzbijati nasilje, da se zapravo mehanizmi koje konvencija propisuje čim prije i kvalitetnije implementiraju u hrvatske zakone. Mi smo te mehanizme usvojili i prije Istanbulske konvencije. Ali dobro, ne bih sada ulazila dalje u to jer ćemo raspravu odvući sasvim nekom drugom smjeru. Ja bih radije bila konkretna i što se tiče ovih pojedinačnih slučajeva i što se tiče nasilja kao takvoga. Dakle, što se tiče ovih pojedinačnih slučajeva, mislim da treba biti vrlo precizan i da je opasno generalizirati i istrčavati s bilo kakvim zaključcima. Evo, krenut ću od ovoga što se dogodilo u Splitu. Dakle, to je jedan poprilično skandalozan vandalski čin, jedno nasilje koje u svakom slučaju treba osuditi zato što ne postoji nešto što vi činite, pa makar da ste se i otvoreno prešetavali s ne znam kakvom majicom, što može biti opravdanje fizičkog nasilja. Dakle, to treba jasno i nedvosmisleno osuditi. Ali gdje se problem onda dalje nadovezuje i gdje mi stvaramo jedno društvo animoziteta koji onda mogu završiti i u daljnjem nasilju. Dakle, te događaje treba osuditi, ali je pogrešno ono što se dogodi generalizirati i svesti na ono o čemu se kasnije govorilo u Srbiji, a to je da Split nije što je nekada bio, jednako kao i Dačićeve izjave da se u Hrvatskoj otprilike hrani antisrpska kultura. Dakle, vi kada tako definirate taj slučaj koji se dogodio u Splitu, onda vi time izazivate kontrareakciju kod suprotne stvari i jedan slučaj pojedinačnog nasilja svodite na Hrvate ili Srbe kao takve, gdje onda te reakcije i kontrareakcije se vrte u nekom začaranom krugu nasilja. Zato mislim da su te generalizacije opasne i treba biti vrlo jasan i precizan kada se takve stvari dogode u osuđivanju konkretnog postupka, a što se njega samoga tiče, mislim da je to jedan širi problem navijačke subkulture koja se ne odnosi samo na navijače jedne i druge skupine, nego prelazi, evo to nasilje sada smo vidjeli, na igrače i da bi trebalo razotkriti i poznavati njezine mehanizme da bismo mogli zaista razumjeti zašto se takve stvari događaju. Što se tiče ovog primjera, odnosno onoga što se dogodilo sa žigosanjem, dakle, nakon što se stvar buknula u medijima da je ta djevojčica žigosana, momentalno je podignuta optužba za zločin iz mržnje, premda je kasnije ustanovljeno da je upitno, ne znam dokle će na kraju to doći, je li riječ o zločinu iz mržnje ili je riječ o nekakvom njihovom međusobnom
odnosu, dogovoru ili ne znam uopće u kojem to sve smjerovima može ići, što je proizašlo, iz čega je proizašlo to što je proizašlo, a to je da je ona tim upaljačem dobila taj znak na ramenu. Dakle, ne može se istrčavati, treba prvo vidjeti sve okolnosti samog događaja da bi se onda ono moglo kvalificirati. Što se tiče slučaja Daruvarca, čini mi se da se u njemu može prepoznati jedan osnovni problem suvremenog pravosuđa, a vi ste tu kasnije vidjeli jednu zamjenu teza u kojoj je on od počinitelja postao žrtva i počelo se govoriti o tome jesu li ugrožena njegova ljudska prava. I ako vi sad promotrite cijeli... Samo on govorio. Dakle, dobro, da, ali zaista se išlo prema tome da se uvažavaju njegova prava, a s čime ja to želim povezati? Želim to povezati sa modernim odnosom prema subjektu koji se često ne promatra kao gospodar svojih radnji, dakle od otkrića nesvjesnoga pa nadalje, što je implementirano i u pravne prakse, pa vi danas imate tako otprilike osobu koja je neuračunljiva ili različite olakotne okolnosti od lošeg djetinjstva pa nadalje, koje vas mogu dovesti do nečega takvoga. Ne kažem da će se to dogoditi u njegovom slučaju prvenstveno su razotkrivene neke institucionalne rupe, dakle neki propusti koji su doveli do toga da to nije pravodobno sankcionirano, ali mislim da jedan taj širi trend toga da više nitko ne može biti odgovoran za svoja djela se može vidjeti i prepoznati u takvim situacijama. A ako postavim ovo generalno pitanje ima li više ili manje nasilja u Hrvatskoj, treba pogledati dokumente. Ja sam pogledala statistički pregled temeljnih sigurnosnih pokazatelja i rezultata rada u 2017. godini. Dakle, i tu vam se konkretno govori, dakle, što se tiče ubojstva i teških ubojstava imate pad, što se tiče tjelesnih ozljeda imate pad, to su manji padovi, teške tjelesne ozljede manji porast, ostalo manji pad. To je 2017. u odnosu na 2016. Da, to je 2017. u odnosu na 2016. godinu. Dakle, izvadila sam ja tu još i različite druge statistike i mislim da o njima vrijedi razgovarati i još bih evo htjela zaključiti sa onim o čemu se manje govori kada se govori o rodno uvjetovanom nasilju. Proučavajući tu statistiku, vidjela sam da, dakle, kada govorimo o zločinima među bliskim osobama, kaznena djela protiv života i tijela među bliskim osobama, da u puno većem broju stradavaju žene i počinitelji su muškarci. No, kada govorimo o drugim kaznenim djelima koja se tiču, također u nekim situacijama kada je u pitanju tjelesna ozljeda, odnosno teška tjelesna ozljeda, u puno većem broju stradavaju muškarci. I počinitelji su muškarci, da, ali su i muškarci žrtve. To nije rodno uvjetovano nasilje. Dakle, kada govorimo o tome da razdvajamo muškarce i žene prema tome tko je žrtva, a tko je zločinac, bojim se da time možemo doći do jedne situacije u društvu u kojem se muškarac uvijek prepoznaje kao zločinac, a rijetko kao žrtva, što nas onda vrti opet u tom začaranom krugu nasilja iz kojeg je potrebno izaći, a dobar primjer toga da se muškarac ne smije ni sam smatrati žrtvom vidimo u situacijama koje su se događale za vrijeme rata, veliki broj teških silovanja s kojima se muškarci nisu uopće kasnije niti mogli nositi, niti su ih prijavljivali i nadalje. Aleksandre. Pođimo od korijena. Nasilje je duboko imanentno čovjeku, imanentno mu je kao individui, imanentno mu je kao kolektivu u različitim oblicima društvenih poredaka. To da kako ništa ne govori o tome kako se mi moramo postaviti u modernom liberalnom demokratskom društvu protiv nasilja, ali moramo imati na umu da ono može imati evolucijske korijene, može imati ideološke korijene, može imati interesne, pri čemu nekad ideološki interesni se vrlo lako stope u jedinstveni korijen. Što se tiče Hrvatske, osim što ova statistika 2017. u odnosu na 2016. pokazuje pad i ove desetljetne i dvodesetljetne, odnosno statistike o protekla dva desetljeća u Hrvatskoj, također pokazuju pad. Nama, zbog modernih sredstava komunikacije, zbog toga jer smo s pravom postali osjetljiviji na svaki individualni proboj nasilja i moramo biti još osjetljiviji, sve to utoliko teže pada. Tako da ja ne mislim da Hrvatska postaje nasilnija, ali se paralelno s tim događa jedan opasniji proces. Ovih dana je popularna teza da je Karamarko došao i pustio nekakav fašizam iz boce. I sad kao sve ovo što vidimo, slučaj Daruvarac, ovo žigosanje slova U na rame djevojci u Zadru, da je to sve nekako, da je neka vrsta lavine krenula koja onda dobila
svoj vlastiti momentum i koja buja. Ja mislim da je to samo jedna epizoda u ukupnoj vizuri hrvatskog nasilja, ali da se paralelno s tim proteklih desetljeća, tu ne bih ekskulpirao komunizam, događa jedna opasnija stvar, a to je da se gubi polako u našoj osjetljivosti na nasilje ona granica između navada rulje i prava javnoga. Ono što služi kao membrana između rulje i njezinih vrijednosti i njezinih proboja nasilja s jedne strane i prava javnoga, odnosno naše pada koncentracije i tolerancije na svaki pojedinačni proboj nasilja, tamo gdje ga ima, je činjenica da društvene elite, usudit ću se rabiti tu riječ, ne reagiraju pravovremeno. Ja ne mislim da društvene elite moraju biti neka vrsta alarma digitalnog koji mora skakati na sve i svašta, ali praksa pokazuje da u Hrvatskoj mnogi skaču na mnogo što na što ne trebaju skakati, ali ih nije ni vidjeti ni čuti kada imamo problema s ozbiljnim stvarima. Kada kažem društvene elite, tu mislim na sveučilišta, tu mislim na crkvu i crkve, ili barem organizirane religije u Republici Hrvatskoj, tu mislim na intelektualce koji ne izlaze iz svojih uskih eho komora, koji uglavnom govore svojoj pastvi, svaki naravno iz interesa. A daj nam neka imena. To si sve napravio jako generalno. Pa dobit ćeš imena polako. Dosta konkretno. Pa intelektualci recimo, kao takvi, što to znači? Ajmo ovako. Ja bih željela znati uopće ko su intelektualci u Hrvatskoj, ja recimo ni to ne znam, ali onda bih htjela čuti koji su to ljudi. Nemoj razvodnjavati. Pojam intelektualca u Hrvatskoj je raširen, ako hoćeš da ga idemo redefinirati, otprilike ćemo se složiti nas dvoje, troje, ali će ovi dalje egzistirati kao intelektualci. Evo, na primjer, ovaj napad u Splitu, ti nećeš čuti desni hrvatski intelektualce da će to suditi bez ovog ali, nego će, kako si ti to pripisati nekoj navijačkoj subkulturi, moramo to dublje razumjeti. Ono. Oko povrede individualnog prostora nema rasprave. Kao što se netko mora moći prošetati u Hajdukovom i Dinamovom dresu središtem Beograda i ne smije zbog toga dobiti krivi pogled. Barem u mom svijetu. Dobro, ali Marija nije tako to. Dopusti da završim, pa ćemo polemizirati. Uglavnom, društvene elite šute tamo gdje im ne odgovara. Ne reagiraju i onda se polako ta membrana se gubi. To ne znači da će preko noći ovaj proces ukupnog smanjenja nasilja u Republici Hrvatskoj biti okrenut, odnosno da će se stvar kretati u obratnom smjeru, ali znači da oni koji moraju reagirati, ne računam ovdje medije i medijsku histerizaciju, to je njihov posao, dijelom i njihov aktivizam, ali tu bi ljudi koji služe kao neuralgične točke u društvu morali reagirati. Primjer, recimo, ako neko u Teksasu, na sred nekog trga u Dallasu, napadne nekog Meksikanca, ti nemaš ni jednu desniju grupaciju, uključujući, ne znam, ono NRA koje smatraš nekakvom najdesnijom desnicom koji neće reagirati. Ista stvar, naravno, u drugom smjeru. Nema nijedne crkve, bilo ona Southern Baptist, evangelička, teksaški katolici koji neće na to reagirati. I tu se postiže onaj minimalni društveni konsenzus oko stvari o kojima naprosto ne diskutiramo, a onda imamo sve ono drugo o čemu ćemo raspravljati, imamo ideologiju koju ćemo bistriti i slično. Tako da mislim da se taj posrednik u Hrvatskoj gubi. Lana je krenula u pojam sistemskog nasilja. E sad, to je malo osjetljiv pojam jer je on dosta ovako podložan ideologiji, pošto ljudi u skladu svojim vizurama svijeta i svojim prioritetima i vrijednostima otprilike prioritiziraju, pa neke stvari koje su meni prioritetnije kao negativne, nekome drugome nisu. Ja vidim jedno sistemsko nasilje, odnosno nasilje sustava, odnosno nasilje od strane sustava u Hrvatskoj. Morat ću se uhvatiti malo ekonomike. Ja mislim da postoje dvije Hrvatske, da postoji jedna koja je dovedena na rub, koja je, pa mogu reći, eksploatirana, koja je potplaćena, koja je apsolutno nezaštićena i postoji jedna koja je preplaćena, koja je apsolutno zaštićena i uglavnom ovaj siša ovu prvu. Naravno, razdjelnica nije privatno javno, nego produktivna nasuprot parazitske Hrvatske. Unutar te ekonomske domene vidim još jedno nasilje sustava, to je nasilje nad gubitnicima tranzicije i ovo nije nužno ljevičarski argument. U Hrvatskoj postoji jedna grupacija, ajde da ne kažem klasa ljudi, koji nisu nužno zbog svojih loših ekonomskih odluka završili na prosječkom štapu, ali jednom kad upadnu u taj žrvanj ovrha i cijele te flash mašine koje ih melje po putu, a nisu kupovali stanove rentanja radi, nisu kupovali
dva ili tri automobila na kredit, nisu se zaduživali da bi odlazili u Austriju na skijanje, naprosto se ne mogu izvući. Jer institucionalna je stvar postavljena i zato ovaj sistemski dio, da jednom kada upadneš u to, gotovo ako nemaš neku injekciju sa strane, ne možeš se izvući iz toga i ti zapravo toneš sve dublje i dublje. Što se tiče ovih intelektualaca, naravno može i primjer sa druge strane, dosta ih je lijevih likovalo, odnosno kad je ovaj Tuđmanov spomenik posut bojom ili kad je onaj Drača tamo operirao oko tog spomenika, jer valjda računaju, pošto je Tuđman na suprotnoj strani, onda mogu si malo izguštati, ali to su recimo ovi krajnji primjeri koje ne treba tolerirati, oko takvih stvari treba reagirati i neće nikome vlas sa glave pasti ako malo iskorači iz nekog svog sigurnog prostora, pa da proaktivno u svim domenama društva i na svim dijelovima ideološkog polja takve stvari krenemo rezati u korijenu. Zaključak, Hrvatska ne tone u nasilje, Hrvatska ne tone u fašizam, ali da treba reagirati češće, glasnije, politika je reagirala na ove zadnje stvari svojih interesa, naravno govorimo o izvršnoj vlasti, da treba reagirati itekako treba i to je ujedno i naša dužnost kao zloglasnih intelektualaca ili čega već. Marija, izvolio braniti. Da, dakle, nemam se ja potrebu braniti, osim dakle što si potpuno manipulativno izvrnuo ono što sam ja rekla. Dakle, jer a može biti polumanipulativno? Može biti polumanipulativno kada ostaviš mogućnost da je situacija drugačija. A kada se nedvosmisleno nečem izraziš, onda je to do kraja manipulativno. Dakle, potpuno si manipulativno izvrnuo ono što sam ja rekla, jer očito svatko čuje ono što želi čuti. Jer ja, za početak, govorenje o tome kakve su bile reakcije na taj slučaj, ne smatram ljevičarenjem i niti desničarenjem, nego smatram intelektualnim poštenjem. Drugo, ja sam jasno i nedvosmisleno na početku rekla da nitko ne može ni zbog čega biti napadnut, pa makar se prešetavao u majici jasno i glasno s kakvim god obilješima. Pa si imala ali. Dakle, imala si one kupni ali. Ne. Nisam imala ali, nego sam rekla da ako se na takve stvari reagira da se ne fokusira na počinitelje, nego se generalizira da je to Split kao takav ili Hrvati kao takvi i navela sam primjere takvih reakcija iz Srbije, da ćemo se navodiš mi zbog toga... Navodiš primjere ljudi koji su... Ja sam tebi dozvolila da završiš. Navodiš primjere ljudi koji su četnici od 0 do 24. Oprosti, da završiš. Pustite Mariju da kaže. Ti ljudi nisu četnici. Dakle, osoba koja je rekla da kakav grad Split više nije ono što je nekad bio, nego se sada radi o gradu slučaju u kome upravljaju ekstremne navijačke grupe kao što je Torcida, je Nebojša Čović, predsjednik sportskog društva Crvena zvezda, a ne neki ekstremni četnik. A šta misliš, kojih dakle, je on nazora politički? Boli me briga kakvih je on političkih nazora. On je konkretno upetljan u to, dakle, tiče ga se taj klub i on je dao svoju izjavu. Dakle, ja ništa... Koristiš kao primjere ljude koji jedno te isto uvijek misle i jedno te isto uvijek govore. Mi govorimo o Hrvatskoj. Kako ti tu možeš logički? Ne govorimo o Hrvatskoj, nego govorimo o pripadnicima srpskim igračima koji su za vrijeme Jadranske lige napadnuti ovdje. Rasprava je svedena na to da je to pitanje Hrvata i Srba. I ti vadiš reakciju čovjeka i ljudi koji imaju izrazito nacionalističke stavove i to ti je krunski dokaz čega ti, točno. Ti poznaješ Nebojšu Čovića? Znaš točno kako on sve stavove? Znamo prilike kako diše. Znamo to, prilike kako diše i koga je postavio. Dakle, ne možeš, vrlo je opasno i zlonamjerno, nekome tko je jasno osudio čin i promatrao šire društveno-političke reakcije na njega, da bi time ukazao na probleme koje mogu proizaći ako se generalizira oko takvih ali činova. Ali generalizira? Oprosti, dozvoli ljudi, da završi. Ljudi koji non stop generaliziraju. Dozvoli da završi. Dakle, ako neko hoće ukazati na to da su takve izjave štetne, jer, eto, ja smatram da one mogu dalje produbljivati nasilje koje se onda svodi na širu skupinu, a ne na konkretne počinitelje, meni imputirati da time stavljam ali između onoga što se dogodilo je ili nepoznavanje osnovnih logičkih načela ili nekakvo zlonamjerno generaliziranje. Dakle, mislim, ako ti meni možeš objasniti gdje sam ja stavila ali u odnosu prema nasilju koje se dogodilo i reakcijama koje su na njega uslijedile, da sam relativizirala to nasilje, onda da vidimo. Mogu, ti u roku mikrosekunde skačeš na vječnu priču Dačića i različitih ljudi koji će o Hrvatskoj uvijek isto govoriti i misliti. Za razliku od tebe, mene baš briga što oni govore o Hrvatskoj, meni je stalo do hrvatske higijene hrvatskog društva. Ako ti nađeš nekoga u Hrvatskoj koji je tvrdio da je to nekakav eksplozija ustaštva jer su oni napadnuti tamo na rivi i sad je on ogromna opasnost da to postaje neka vladajuća paradigma u Hrvatskoj,
Ti slobodno reci ko je to. Uvijek ćeš imati dačiće, uvijek ćeš imati dačiće. Oprosti, tko si ti da propisuješ paradigmu o kojim reakcijama ja trebam ili ne trebam govoriti? Ja smatram da je u ovoj situaciji, dakle, da je pa kako se ne bih ljutila, ja imam pravo na reakciju. Samo, ja imam pravo na u ovoj situaciji gdje ti mene prozivaš za relativizaciju nasilja, što uopće nije šala, reagirati, kako bi ti rekao, s ljutnjom, da bi zapravo time negirao argumente koje ja nudim, a ja bih rekla strastveno. Dakle, ja imam pravo u situaciji kada se govori o srpskim navijačima koji su napadnuti u Hrvatskoj, gdje je uslijedila nedvosmislena osuda i gradonačelnika Splita i ostalih na političkoj sceni, i promotriti ono što se događa u Srbiji, što uostalom i ti često činiš kada razgovaramo o hrvatsko-srpskim odnosima, da bih to onda dalje kontekstualizirala u samu raspravu, jednako kao što odgovorno tvrdim da ja mislim, nego ko bi drugi, naravno, kad ja progovaram, da treba razgovarati o tome što se događa unutar navijačkih subkultura i zašto se tamo generira nasilje i na koji se način to nasilje događa. Ili ti imaš neki drugi možda, imaš neko objašnjenje zašto se to dogodilo? Vrlo precizno, ne govorimo o istoj stvari. Ja ti govorim o nužnosti higijene unutar hrvatskog društva, od hrvatskih intelektualaca, a ti kao krunski primjer vadiš ljude koji će uvijek isto govoriti i uvijek misliti o Hrvatskoj, i sad je to neka ogromna opasnost. Oni će učiniti Hrvatskoj što točno, što će uvijek govoriti da su svi Hrvati ustaše. Što će oni to? Ali kako ćemo se mi postaviti unutar Hrvatske? Tu se radi razlika. Reći ću ti konkretno što će učiniti Hrvatskoj. Učinit će to, kad govorimo o higijeni vlastitog društva, da će se u Hrvatskoj naći pojedinci koji će reći, evo vidiš kako ti Srbi tamo prema nama, imamo i mi pravo tako na njih reći. Ajmo o tim pojedincima. Pa očito postoji nasilje koje se dogodilo. Ajde, da, ali ja se to nasilje, Marija, se to nasilje dogodilo? Što se dogodilo? Ko je tako reagirao u Hrvatskoj? Ko su ti pojedinci? Dobro, ajde se ja umješam. Pa ne može još reagirati jer se to tek dogodilo. Osim toga, zašto je uopće, zašto su napadnuti? Evo, reci ti meni zašto su napadnuti ti igrači. Evo, reci mi. Pa to je kombinacija i nacionalizma i sportskih pobuda. Pa onda, ja o tome ne mogu razgovarati. Ne, ti možeš o tome razgovarati, ali kad govorimo o tome ko je tu mjerodavan što reći, mi se koncentriramo na Hrvatsku, ne koncentriramo se na ljude koji će, ako u Hrvatskoj neka prepelica padne, ono mrtva, sa neba, optužiti za to ustaštvo. O tome se radi. A ti to vadiš kao primjer ogromne opasnosti koja se nadvila nad Hrvatskom. Ja mogu to čak izvaditi kao primjer 100.000 opasnosti. Mogu biti potpuno u krivu. Ali ti nemaš pravo reći, jer to logički ne slijedi iz toga, nego je to tvoj nekakav preskok da ja time relativiziram nasilje. I to je malo se to grublje rekla nego što sam ja, to rekao, ali se osjetio taj ali. Ajde da se ja umješam. To si ti osjetio. Dobro, a ja ću krenuti od ovo ali. Znači, imamo ljude koji su, ja se ne razumijem u sport, pa ako nešto kažem što, ne, smijte se slobodno. Da, ja to ne razumijem. Da. Imamo ljude koji su pripadnici srpskog kluba koji igra u legalnoj ligi i došli su u Hrvatsku. Oni mogu nositi, ako žele, i 4S. To je njihov povijesni grb i oni ga mogu nositi. Sve dok ne vređaju Hrvatsku i Hrvate. Ne mogu nositi nekakvu zastavu smiješne krajine i takve stvari. To ne mogu nositi i tu odmah se treba reagirati putem zakona. Ali doći čovjeku koji nosi nekakvu oznaku srpsku, ako je legalno u Hrvatskoj, se ne može na nikoj mogući način opravdavati. Marija to nije činila, ja to nikako tako nisam shvatio, a sad da ne gubimo na to vrijeme. Ono što želim reći ovdje je vrlo važna stvar. Svatko od nas koji napravi takvu stvar je napravio medveđu uslugu Hrvatskoj. Nakon toga se događa sljedeća stvar. Diplomacija radi, oni se žale u Briselu, Brisel stiska Hrvatsku i onda mi imamo sljedeći spiralu, budući da je u Saboru imamo... Radi propaganda, ne samo diplomacija. Propaganda je drugo pitanje, diplomacija je tu vrlo važna. Onda, budući da imamo situaciju u Saboru takva kakva je, imamo toliko broj ruku na strani vladajuće stranke, koje ovise od ljudi koji su u Saboru, to su različite stranke, nije jedna stranka. Diplomacija proradi posao, Brisel se javlja Zagrebu, Zagreb je članica Europske unije, euroatlantskih integracija i čitam u lekciju. Iz više razloga. Zagreb se ogradio i Dačić se može fučkati. Pustimo Dačić. Dačić uopće tu nije zanimljiv. Nas tu zanima ono što šteti Hrvatskoj. Ovakve stvari štete Hrvatskoj. Ja ne govorim o diplomaciji, o diplomatskim notama. Govorim o onoj diplomaciji koja ide ispod stola.
a znate, to se kod vas dogodilo, znate da mi hoćemo Beograd u euroatlantske integracije, to nam otežava posao, smirite se. I onda mi moramo popuštati tamo gdje ne smijemo popuštati, tamo gdje ga moramo stiskati, Beograd. Stiskat ga moramo oko puno stvari koje on mora ispuniti prije nego će ući u Europsku uniju. A to su, da ne spominjem sada, otvaranje dosjeja, nestali i tako dalje, ima tu jako puno stvari. Znači, svako tko ovo napravi, je napravio medveđu uslugu Hrvatskoj, ja sam namjerno sam se fokusirao na ovaj dio i ne smije to raditi, to se mora odmah istog trenutka osuditi i te ljude se treba sankcionirati prema zakonu, da bude pravedna kazna. Samo trenutak, otići na ovaj ljudski dio. Znači, ako ti smatraš da si ne znam nekakve Hrvatine, ne znam što, i da ćeš time što ćeš nekog čovjeka koji je Srbin, ako ti nije ništa napravio, prebiti, ne znam mu što napraviti, da ćeš ti time dokazati svoje hrvatstvo, ti si potpuno promašio što znači biti patriot. A Hrvati imaju izvrsnu riječ domoljub. To je jako jedna krasna riječ. Na ovim prostorima imaju samo Hrvati. To nije domoljublje. Nije, ni u kom slučaju ne može biti. Tu ću dati jednu normativnu rečenicu. Stavi Boga na prvo mjesto, a onda će ti sve ostalo doći na svoje mjesto. Znači, drugim riječima, ako baš želite, upotrijebi razum. Ako, to je jedna stvar, ako si išao čovjeka koji je sjedio na rivi u Splitu i imao nekakve srpske oznake, napadati iz tih razloga nacionalističkih. Nacionalizam i patriotizam nije isto. A ako si ga išao napadati kao navijača, to je onda drugo pitanje. Ali to tijela trebaju obraditi i istražiti. Je li ga ovaj napao zato jer je Srbin ili ga napao zato jer je navijač? E sad, ako ga je napao jer je Srbin, onda je to malo veći problem nego ako ga je napao jer je navijač. Ali ako ga je napao navijač, svejedno mora, zato što je navijač ili igrač, svejedno mora odgovarati jer je prekršio zakone ove države. Ili voliš Hrvatsku ili ju ne voliš, a voliš ju tako da poštuješ njene zakone i pravila življenja u ovoj državi. Tak se voli Hrvatska, a ne na način da ćeš uzeti nekakvom čovjeku koji, koliko sam ja shvatio, to su ljudi od 29-23 godine. To su ljudi koji su rođeni nakon rata. Neki od njih su vjerojatno rođeni nakon Oluje. I što sada oni imaju veze sa onim što se ovdje dogodilo u Hrvatskoj? Mogu uzeti u obzir da je neko izgubio kontrolu zato mu je tata poginuo u ratu. Sve to uzimamo u obzir. To je ta druga ljudska komponenta. Ali ako idemo sad na ovu skroz ljudsku komponentu, onda moramo uzeti u obzir da mediji, ja se ispričavam što to moram reći, ali moram reći, vole radi publiciteta, radi stjecanja prednosti u tim natjecanjima koji stavovi će pobijediti, da, ko će prvi objaviti, oni znaju te vijesti iskrivljivati i stavljati bombastični naslov, a naslov ne odgovara s onim što piše u tekstu. Pitanje, da se navijač ovdje, Helios da, dom žale. Da, ja ne znam što je to, ne znam što je to, da. Ono, mislim, ajmo se ne zamajavati, mislim. Zamajavati u kom smislu? Prebit će nekoga zato da je Srbin, neće ga prebati od Makedonac. To ti se zove slippery slope. Znači, dužno ti možeš, poštovanje. Da. Možeš do u nedogled tražiti tako razloge. Ili možeš jednostavno to prekinuti. Pa ja ne tražim razloge, ja upravo sam rekao toga, da to treba prekinuti odmah. A onda sljedeći put, kad neko uputi krivi da. Pogled hrvatskim sportašima, krivi da. Pogled, a ne da im ono kaže za ustaše u kutu jednu kombinovanu ili ne znam šta već, onda možeš pucati svih oružja. I pa je upravo to kažem, znači cijeli moj govor je išao u tom smjeru. Znači, moramo se disciplinirati. A reći ću gdje je Hrvatska postupila apsolutno korektno. Imamo ministra Vulina koji je u nekoliko navrata došao u Hrvatsku i lupetao. Žao mi je da mogu reći, njemu se ispričavam što upotrebam riječ lupetao. Da. Hrvatska je postupila ono kako se treba postupiti. Evo vama, gospodine Vulin, notu da ste vi persona non grata, pa sada vi izvolite lupetajte i dalje. Tak se to radi. Znači, ovaj dio gdje si ti rekao normativni, mora se elita od toga ograditi. Mora. Više puta ako treba. 10, 100, 50 puta. Vlast je vrlo jasno rekla da, u roku 40 ali je minuta. Ne samo vlast, nego elita. Govorimo o eliti. Ali samo da ti kažem jednu stvar. Ti kad kažeš crkva. Ja imam redovite liturgijski život, ja odlazim na propovjedi. Ja ti kažem, kada nema naših svećenika, idem kod katolika. Ja ti kažem da se na propovjedima, bar ono što sam ja čuo, takve stvari osuđuju. Da li je crkva izašla preko svoje glasa? Pa zato kažem, moje iskustvo kako je. Moje iskustvo kako ali uz dužno poštovanje, trebali bi vratiti fokus na samu raspravu. Uz dužno poštovanje, kada se desi čin nasilja,
Ono što mene zanima je žrtva i naš odnos prema nasilju, a ne ugled Republike Hrvatske ili bilo koje. Pa nisam došao do ljudskog dijela, jer smo krenuli od tamo. Dakle, to je mogu ono priznati. Što je jako bitno. Da. Želimo li iz kulture nasilja ići u kulturu nenasilja? Želimo li graditi kulturu koja će zbilja imati nultu toleranciju prema nasilju? Onda mi moramo fokus staviti na čin nasilja. I to je ovo što mislim, i barem sam ja protumačila, da je Aleksandar pokušao, da kao u slučaju napada na srpske igrače na Splitskoj rivi. Mene ne zanima što je rekao neki tamo ili što je rekao neki tamo. Ono što nas ima zapravo zanimati jest kako ćemo reagirati na to nasilje i sam čin nasilja. To što je rekao Dačić ili ovaj tamo je nebitno. Bitno je kako ćemo mi kao društvo, kako će naše institucije, kako će naša politika reagirati na taj čin nasilja, kako će ga sankcionirati i što će napraviti da se takvo nasilje ne događa u budućnosti. Sve drugo, pa ja mislim, zapravo, pardon da završim, sve drugo je zapravo relativizacija nasilja zato što se fokus stavlja sa ali ne mogu se služiti, mi imamo zakonsku osnovu. Želim završiti. Relativizirala si nasilje i još jednom, kada si govorila o rodno utemeljenom nasilju, kada si rekla da trebamo pričati o drugom tipu rodno utemeljenog nasilja, a to je ono muškaraca nad muškaraca. To po definiciji nije rodno utemeljeno nasilje. Rodno utemeljeno nasilje jest muško nasilje nad ženama zbog toga što su žene ili zato što nesrazmjerno pogađa žene. Iako se najviše nasilja događa od strane muškarca nad muškarcem, nasilje nad ženama je tako, možeš čitati u izvješću pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, gdje ti oko 80% slučajeva prekršajnog dijela nasilja nad ženama čine muškarci. Preko 90% kaznenog dijela nasilja nad ženama čine muškarci, 100% seksualnog dijela nasilja nad ženama čine muškarci. Zbog toga je to rodno utemeljeno nasilje. Nije to zbog toga, upravo si sama krivo razumjela rodno utemeljeno nasilje. To nasilje se ne događa zato što ga čine muškarci, nego zato što se ono čini prema ženi, zato što je žena. Dakle, ja mogu nad tobom činiti rodno utemeljeno nasilje, a ti si upravo govorila o spolno utemeljenom nasilju. Ne, spolno utemeljeno nasilje ne postoji. Ja bi se dalje nadovezala, mislim da je evo opet... spolno utemeljeno nasilje. Opet, morat ćeš me podučiti. Opet da imamo situaciju... Da se nasilje temelji na biologiji. Dakle, opet, pa ti si govorila nasilje o muškarcima i o ženama. Dakle, opet bi se vratila na to da se nekome pokušava imputirati relativiziranje nasilja. Ja sam jasno rekla da se u slučaju žena događa nasilje muškaraca prema ženama, ali da u ovom slučaju, nekim drugim slučajima nasilja, da su muškarci veće žrtve i počinitelji. I upravo sam to istakla, ne da bi relativizirala ovo nasilje koje sam, kako je nevjerojatno kako neki ljudi misle da imaju privilegiju nad borbom protiv nasilja, nad pozitivnim pojmovima i da sve druge koji govore nešto o tome mogu batinati s time da im tvrde da su oni relativizatori i nešto dalje. Ja mislim da je to jedna zlouporaba jednih pozitivnih pojmova u društvu kao što je borba protiv nasilja i ako ja kažem da treba osvijestiti činjenicu da su i muškarci žrtve nasilja, upravo zato da se ne bismo... Pa ko je rekao da iko osporava? Ja sam rekla da je treba osvijetliti. Dakle, da bismo spriječili taj začarani krug nasilja, meni se imputira relativiziranje nasilja. Ali vratila bi se na ovo što se događa. Dakle, ja smatram da je potrebno sagledati širi društveni kontekst. Jer ako hoćete, naša odgovornost kao osoba koja javno govore, a nisu baš zaslužile termin intelektualaca, je upravo u tome da pokušamo nešto učiniti da spriječimo daljnu produkciju toga nasilja. Znači, nije pitanje samo zaštite ovih žrtava, nego je pitanje izlaska iz začaranog kruga nasilja. I ako ja time detektiram ono što smatram događajem koji će omogućiti dalje stvaranje animoziteta između Hrvata i Srba i vrćanje u tom začaranom krugu nasilja, meni se onda imputira da ja izlazim izvan konteksta. Ja mislim da se time nasilje sprečava. I vratila bi se za kraj na ovo što je Aleksandar govorio o tome, gdje nije važno što sam ja rekla, dakle moje konkretne riječi, nego što se iz toga osjetilo, da mi polako stupamo u jednu novu eru u kojoj je fokus na nečemu što se danas naziva mikroagresija i gdje mi dolazimo polako u to društvo kontrole gdje čovjek više ništa neće moći reći ili učiniti, a da ne bi bio proglašen nasilnikom. Mikroagresiju je definiralo sveučilište u Kaliforniji. Recimo, zanimljivije primjere na tom tragu imate od onoga
odakle si ili gdje si rođen, ako to pitate Latinoamerikanca ili nekoga sličnoga, vi ste time ovoga izvršili mikroagresiju nad njime. Ako kažete ženi kako si postala tako dobra u matematici, zapravo želite reći da žene inače nisu dobre u matematici. Ako kažete da vjerujete osoba koja ima najbolje kvalifikacije treba dobiti posao, onda ste negirali rodno utemeljeno nasilje i opet izvršili čin mikroagresije. Mislim da se trebamo držati onoga što je netko rekao, a ne interpretirati nečije misle ili namjere, jer za sad još nije pronađen način da bismo mi ušli u naše međusobne glave i iz toga mogli ovoga zaključiti što bilo ko od nas žele postići. Trebamo se držati. Teme, Petre, da. Reci evo, nam samo jasnu prirodu nasilja. Dobro, ja sam u tom smjeru htio ići, ali krenuli smo drugo. Dobro, znači, uglavnom, dijeli se u dvije škole. Aleksandar na početku rekao, jedna škola koja tvrdi da nam je to inet, znači urođeno nam je i to je dio nekakve naše biologije, koje to je čovjek je pala životinja, tako dalje. Druga škola koja tvrdi da je to nešto što mi, što ne moramo nužno, nije bilo prisutno, recimo prije no smo postali skupljačka civilizacija, ne skupljačka, nego sjedilačka civilizacija. Znači, bioarheologija pokazuje da možda je manja nasilja bilo prije no smo bili skupljači lovci. Zato nije bilo kongregacija puno ljudi na kratkom prostoru, nije bilo borba za resurse na taj način. Znači, to je bilo nekih 12.000 godina od kad bi nekakvo sustavno nasilje krenulo. Međutim, imate ove druge harvardske škole prava, law school Harvard, koji kažu, i oni s pravom to kažu, može biti tako, ali ne nužno, znači mi možemo biti nasilni kao vrsta, ali to ne znači da uvijek moramo upražnjavati nasilje. Mi imamo prvo i biološke mehanizme da to sprečavamo, drugo imamo i kulturne mehanizme, a na koncu imamo i pravne mehanizme. Ono što je problem kod ovih, sva sreća da imamo pravne. Ono što je problem kod ovih stvari gdje su prijepori rodno ili spolno ili vamo tamo, to je problem da filozofija nije do kraja definirana i tu se, budući da mi imamo u samoj srži, u filozofskoj raspravi imamo problema. To nije egzaktna znanost u smislu biologije gdje eksperiment pokazuje ima ili nema. To su ideje i misli u jednom trenutku prevladavaju ove, u jednom prevladavaju one. Trenutačno je trend da se smatra rodno nasilje, da ga se tjera u tom kontekstu izvlačići ga iz biološkog odnosa muškarca i žene. Ali to je jedna druga tema. To je jedna druga tema. Da, to treba razumjeti. Ti ako imaš, mislim da postoji nešto što se zove predispozicija, ti to najbolje znaš. Da. Ako je u onoj epskoj bitci između nature-a i nurture-a, ti pa ako imaš duplo negativni nature od obaju roditelja, teško da će ti nurture biti drugačiji, ti imaš ozbiljne šanse za utjelovljenje, odnosno za obistinjenje nasilja u životnom dobu. Pa zato kažem, ne trebamo trčati, Lana je tu u pravu što se tiče, mi moramo, potpisali smo, idemo implementirati, zato da olakšamo žrtvi, da olakšamo čini to našem društvu, a nemojmo trčati, ta filozofija je filozofija, ljudi, to nije, ako se bazira na vjeri, a ne na razumu. A znanost je, onda je pogriješila, znanost se ne može bazirati na vjeri, hrvatski, samo na razumu. Hrvatski kazneni zakon, ako sad ispada da se sve pačamo, on je prilično mekan. Da, iako, to je, slažem se. Iako će biti prigovor sa ljevice da je on i takav, reproducira mekanje. Nasilje sistemsko, ali on je poprilično mekan u odnosu na usporedive zakone. U Bugarskoj su sada, oni nisu potpisali Istanbulsku konvenciju, ali su drastično povećali svoje zakonodavstvo u tom smjeru. A mi, samo da vam kažem, ja imam tu jednu mapu, ali nismo stigli pokazati. Mi živimo u vrlo mirnom području. Najmirniji su Njemačka i Italija, mi smo odmah iza njih, a trebate vidjeti kako izgleda u Americi, u Južnoj Americi, to je užas, u Rusiji, to je užas, u Africi. Znači, ajde, sad dobro, prošlo je dosta vremena. Nemamo više vremena, Lana. Ne, ali on je, Petar je u pravu, jer upravo to, ja sam isto gledala statistike Eurostata i ako sam ih dobro iščitala, jer malo su komplicirane. Ja, imam ja mapu, ali može... Ali nemamo vremena. Ne, samo ću reći jednu rečenicu. Crime, violence or vandalism in the area pokazuje, ta statistika pokazuje da je Hrvatska gotovo najniža u Europi na nekih oko 3% u proteklih par godina. Jedino ispod nje je Island oko 2%, Srbija je na oko 18%, Bugarska je na 25%. Je visoko, da. Dakle, pardon, treba i to imati. Treba znati i čitati rezultate. Naprimjer, istina je da je opće nasilje u pada, međutim, zadnjih 5 godina i vršnjačko nasilje i kazneno nasilje dijela obiteljskog nasilja nam rastu. Onda, naprimjer, imate podatke. I ovo je jako bitno reći, zato što ne govorimo nužno o porastu nasilja, uvijek kada govorimo o poplavi nasilja, nego nekad govorimo o tome da je to nasilje postaje vidljivije. Imate tumačenje gdje, na primjer, po istraživanjima Švedska ima najveći broj slučajeva silovanja. Nije stvar u tome da zbilja ima najveći broj slučajeva silovanja, nego oni koji se prijavljuju policiji. Da. Šta to znači?
ne da ima najveći broj slučajeva silovanja, nego da žene tamo imaju najveće povjerenje u institucije. Naravno, to je razina spekulacije. Najviše, ne, nego je to... To je moguće, ja se slažem da je to moguće, ali teško je tu... Sumnjivo je to, znanost je tu potrebna. Samo bi još nešto htjela dodati, a to je da nasilje, bez obzira što ono može imati i biologijske temelje i tako dalje, nasilje se isto tako uči. Nasilje može se učiti i nenasilje. I ako želimo graditi društvo nenasilja, a to možemo, onda se trebamo koncentrirati upravo na graditi društvo nenasilja. Nenasilje kao takvo je jedan zapravo novi pojam u Europi. Mi govorimo o teorijama nenasilja i mirovnim studijima, studijima nenasilne komunikacije tek zadnjih 10 godina. A ja sad ne želim ispasti nasilna, ali mi moramo reći. Možeš ispasti nasilna. Na sljedeću nasilna. Temu, žao mi je. Sada. Žao mi je, cijenjeni gledatelji, vraćamo se za koji trenutak. Seksualnost nekad i danas. Petre, miješamo li mi pojmove ljubav i seks previše? Apsolutno, cijelo društvo to oduvijek radi. Šteta da nismo ovu radili prvu temu. A ja sam rekao na početku da će biti nastrana emisija Seks i nasilje, ali dobro, to je to. Jel to sve povezano? Da, rekao sam. Da. Dobro, dobro, znači, naravno... Malo nasilno, ali nimalo seksi. Da, malo nasilno, sad ćemo mi po seksu udariti, da gledatelje konačno, da oni dođu na svoje. Znači, ovako, ta razlika bi trebala biti očita. Ljubav je osjećaj i on je nužno usmjeren prema drugome. A seks može biti samo radnja i ona može biti usmjerena samo prema sebi. Autoseksualne radnje i tako dalje. Prema tome, ljubav ne može biti usmjerena samo prema sebi, onda je sebičnost. Znači, kod ljubavi vi imate subjekt kojeg volite i želite mu ugoditi i onda seks postaje poprilično normalna stvar. Znači, vodite ljubav sa svojom partnericom. Prema intimnom partneru. Exactly. Vodite ljubav sa svojom partnericom zato da ju ugodite. I sad to možda zvuči, sad se ljudi vjerojatno pitaju, a meni? Pa ti si muškarac, kako god ga ukrenuo, tebi će biti ugodno. Ona je žena, vrlo polako treba, vrlo nježno. Ne, ovo neka bude seksizam, vrlo nježno. Znači, možemo sad krenuti vrlo ozbiljno. Možemo krenuti vrlo ozbiljno. Krenut ću od jednostavne stvari. Lijepo u Bibliji piše knjiga Postanka, prva knjiga, 28. stih, lijepo kaže. Bog je čovjeku rekao, plodite se, množite i napučite zemlju. Pa kako ćemo to napraviti ako ne upražnjavamo seks? Znači, moramo to raditi, to je ljubav u ovom kontekstu. Druga stvar koja je jako važna, gdje dolazimo na ovu poantu, da to treba biti ugodno za oba partnera i da ne može se dogoditi to da čovjek si zamišlja da će obavljati takvu radnju sa svojom partnericom da samo njemu bude ugodno, to je užas. Dobro, znači, lijepo Bog kaže, interneta, jel se nešto, jel se previše promijenilo ili u globalu to sve ostalo isto? Ne, odnosi su ostali isti jer se radi o tome da je prvo ljudska seksualnost se ekstra komplicirana i jako je multikompleksna, ne radi se, prvo to nije nagon. Zato jer kada bi bio nagon, kako recimo to sisavci rade, onda bi žena trebala automatski imati mehaničke refleksne radnje u kojem se ono to zove poza lordoze, gdje životinje koje se pare, onda se ženka se postavi tako da savije kralježnicu u ovom obliku i onda digne stražni dio zato da bude dostupan mužjaku da on može obaviti penetraciju. Toga nema kod žena, razumijete, to je voljna radnja, to nije nikakav nagon u tom kontekstu. Drugo, nije ovisna o hormonskim ciklusima, zato je da žena prijemčiva seksualno u svakom trenutku. Znači, to uopće ne... Aha, bojiš te da ne upotrebujem riječ, onu riječ. Ne, previše smo otišli u iskonsko. Grupina postoje i seks koji nije stvar reprodukcije, nego uživka. Tako je, sad idem. Znači, imamo bonobo, imamo čimpanze. Kod čimpanze estrus, to je onaj, kada je ona najplodnija, 4 puta godišnje, oni to obavljaju tada. Međutim, moguće da obave i mimo tih. Znao se da čimpanze, recimo, mužjaci potkupljaju ženke sa komadima mesa za seks. Ali bonobo radi isto vremeno, to je patuljasti čimpanze koji s druge strane rijeke Kongo. To je nevjerojatno zanimljivo, palo je odašiljači,
Pa dobro da je samo odašiljač. Da, da, da. Hoću reći, oni to rade, možemo to slobodno reći, iz zabave. Ali vrlo je zanimljiva njihova struktura društva, da to društvo je nenasilno. Evo, došla si Lana na svoje. Znači, oni održavaju na taj način nekakvo nenasilje. Međutim, je vrlo perverzno, zato jer nema tabua. Jedini je tabu majka sa sinovima. A to, razumijete, to mi smo ljudi, mi to... Nema šanse, da. I drugo, hoću jednu drugu stvar reći, normativnu, koja je tu. Vidite, veliki apostol Pavao u svojoj poslanici Korinčanima, 7. glava, 3. i 4. stih. 4. stih užasno je važan i jako lijepo kaže ovako. Žena nije gospodar svojeg tijela, nego muž. Ima još, prijeno ćete razbiti televizor. A tako ni muž nije gospodar svojeg tijela, nego žena. A to što znači? Znači, ti, oni su u intimnom odnosu. Ako se on ne brine u tom trenutku za nju, za njeno tijelo, onda je on promašio cilj ljubavi i seksa. I tu ću vam reći jednu izvrsnu stvar koju imaju Židovi. A Židovi kod njihovog tradicionalnog braka, ovdje govorim o Židovima koji kao religiji, ne govorim o kao, znači o judaizmu kao oni imaju nešto što se naziva kod njih onah. Ako dobro čitam, onah znači, doslovno to znači njen red. Znači, on je obvezan njoj omogućiti seksualni užitak. Obvezan. On to njoj prilikom braka daje napismeno. Oni imaju taj ketubah kada sklapaju brak u judaizmu. On to njoj daje napismeno. Dakle, normalno da je obvezan. Zato je postizanje orgazma kod žene nije tako... recimo jednostavno navodima kao kod muškarca. Ljudi koji se bave seksologijom, oni su podijelili seksualni ciklus na 4 faze. Ova faza plato je vrlo važna, ona prethodi tom orgazmu. E sada, ono što znamo trenutno, što izgleda da je kod muškarca, ne kažem mužjaka, kod muškarca, jer govorimo o ljudima, ta faza platoa koja je važna, bez toga nema orgazma, je biološka. A kod žene, uglavnom biološka. A kod žene može biti uglavnom psihološka. To znači, dečki, pobrinite se da ugodite svojim partnericama. Dobro, ajmo sada s tih iskonskih i bioloških tumačenja prijeći na današnje vrijeme. Lana, što je internet promijenio u seksualnosti? Čini se da je seks postao dostupniji. Ja mislim da je internet promijenio jako, jako puno toga. Ne samo da je seks postao dostupniji, nego i vidljiviji i malte ne ga imate na izvolite. Seksualnost je jedna vrlo kompleksna tema, kao što je to Petar detektirao, a meni se čini da u današnje vrijeme gotovo nemoguće razvijati nekakvu zdravu seksualnost s obzirom na šizofreniju koja zapravo vlada, konkretno u hrvatskom društvu, na primjer, s tim da Petre, moram napomenuti, ja zbilja volim i često čitam apostola Pavla, ali ovakva jedna rečenica zapravo služi opet perpetuaciji nasilja, jer njeno tijelo, njegovo tijelo je njegovo tijelo i tu nema daljnje rasprave. Ne, ali ja sam objasnio, koje je objašnjenje? Razumijem što si htio, ali kažem, takve rečenice se nažalost često rade iz konteksta. Istina. I zlorabe se u povijesti su zapravo i koristile tome da se žene iskorištavaju na sve moguće načine. E sad, kad smo kod apostola Pavla, dotakli smo se katoličke crkve i sad u Hrvatskoj, zašto govorimo o jednoj šizofrenoj situaciji? U Hrvatskoj rimokatolička crkva ima jako velik utjecaj. Preko 86% ljudi se deklarira katolicima. I sad vi s jedne strane, zamislite da ste mlad čovjek. S jedne strane, na vjeronauku učite da je apstinencija jedini prihvatljivi oblik kontracepcije i da je seks isključivo radi reprodukcijske svrhe i ništa van toga. S druge strane, imate kulturu seksa gdje vam se seks daje na izvolte, gdje vam na plakatima po gradu su ono maltene gole žene. Gdje imate u mobitelu aplikacije. U mobitelu aplikacije, pornografija vam je dostupna s dva klika. To je pravo vređenje žene. Svidje se, to je pravo tako. Niko se na to ne. Seksualizacija, na to se itekako bune. I dakle, imate dvije totalno različite slike s iste strane koje dobivate. Ne postoji seksualni ili spolni odgoj koji bi nam neke stvari pojasnio i naravno da se događa totalna šizofrenija kada je u smislu nekakav razvoj zdrave seksualnosti. Marija, molim. Misliš li ti da se seksualnost nekada, recimo tamo 60-ih i danas, da je ista stvar?
Dobro, to je naravno, vratit ću se ja na to da je to vrlo kompleksno pitanje. Prvo me zabavlja nakon ovog divljanja u prethodnoj temi, što najviše ide kao samokritika, da smo sada ovoga došli na jedan razuman i smiren razgovor o seksualnosti. I samo zamišljam one gledatelje koji će ovu emisiju vidjeti. Ja mislim da smo mi stvoreni za biti predmetom sprdnje u narednih nekoliko godina. Ali dobro, da nastavim u tom smjeru samoponižavanja. Dakle, povijest seksualnosti je jedna jako zanimljiva tema, naravno za to je jedan od najvećih autoriteta, odnosno jedan od onih koji je najzanimljivije pisao o društvenoj uvjetovanosti seksualnosti Foucault, i on pokazuje zapravo kako je to društvo oduvijek utjecalo i kreiralo zapravo službeni stav, istinu o seksualnosti s jedne strane, a onda je to utjecalo i na ponašanje ljudi. Budući imamo malo vremena da još trebaju nešto reći i ostali sudionici, ja ću se samo fokusirati na ovo što se trenutno događa. Dakle, ako promotrimo dvije stvari koje su nam prisutne u virtualnoj stvarnosti koja obuzima sve veće dijelove naše egzistencije, onda s jedne strane imamo ove servise koje puno ljudi koristi poput Tindera, koje nam pokazuju da je čovjek i njegova seksualnost postao jedan određen izračunljivi skup informacija gdje se odluka donosi i prije nego što se stupi u kontakt sa stvarnom osobom, i stalno dalje prisutan na tom virtualnom tržištu gdje može ljude uzimati ili odbacivati i ima iluziju mogućnosti beskonačnog izbora. A drugi je primjer one preljubničke stranice Ashley Madison koja je svojevremeno bila u centru pažnje, gdje su razotkrili podaci raznih ljudi koji su koristili taj pod navodnicima preljubnički sajt, koji vam pokazuje jednu znakovitu stvar, a to je da o seksualnosti kada govorimo više intime nema. Sve ono što se događa u toj virtualnoj stvarnosti u kojoj mi imamo iluziju da nikada nismo bili slobodniji, jer se događa u našem domu, a taj prostor koji nam je sada dostupan je gotovo neograničen, je itekako dobro poznato onima na čijim se sajtovima nalazimo, a jedan smo korak od toga da bude poznato i cijelom svijetu. Aleksandra, čini mi se da ti baš nisi ljubitelj ovih aplikacija za upoznavanje, ti si više ono, staromodni tip ili old school boy. Old school gentleman. Gentleman, oprosti. Ja ne mogu nešto o tome gentleman. Slažem se s Marijom. S jedne strane, taj proces da je sve na izvoli, sve je nekako kvantificirano, bombardira se čovjeka sa pornografskim sadržajima, seksualnost i spolnost su penetrirali, da se tako izrazim, u popularnu kulturu, u filmove, u glazbu, svi se tome ono smijuljima, sve je to super, sve je fora. To je jedan proces, a drugi proces je nešto što ne mislim da se može regulirati i zabraniti, niti da je možda neprirodno u nekom širem smislu, a to je biologizacija i racionalizacija spolnosti. Sad neko će reći, pa kako biologizacija nečega što je u definiciji biologije, ali u ljudskom tumačenju sve više se o spolnom činu priča u domenama mililitara, centimetara, G točke, postotak koji otpada na vaginalni orgazam, postotak koji otpada na... Opet ono, medij. Uglavnom, ne, ko o tome govori u 19. stoljeću u tim procesima? I to tako ide do unedogled, a što je rezultat svega toga? Možda sam ja tu malo onako pre old school, tvojim rječnikom, ali gubi se ono, u biti najfinije, ima jedna riječ koja savršeno pogađa to, otajstvo. Gubi se malo one mističnosti, gubi se malo tog otajstva, ali kažem, ne mislim da ja to mogu regulirati, zabraniti, niti i na kraju krajeva, ova društva danas, kakva god da jesu, ti daju pravo izbora. Ti možeš i dalje živjeti svoj život prema svojim pravilima, birati s kim stupaš u odnose prema svojim i pravilima te osobe, no mislim zbog tog nekog tihog pritiska jest ono sve teže, ali eto, što je tu je. Mogu ja nešto reći još samo? Ja bi se ovo nešto samo... Nešto prosto mora biti. Prosto? Ja mislim da treba imati misu koja će poučiti ovoga. Ajde, reći ću nešto što nije prosto, ali se približava. Ne znam da li gledatelji znaju, ali prvo ti si spomenuo vaginalni. Klitoralni je uvijek klitoralni, zato je klitoris jedini. Za njega ne znamo da ima drugu bilo kakvu funkciju osim zadovoljavanja tjelesne, postizanja tjelesne ugode. Evo, tražio si nešto blizu prostoga, evo rekao, ali nešto drugo hoću reći što je važnije. Pouka koja crkva nudi u vezi sa seksualnošću nije pogrešna. Istina je da je apstinencija najbolji način da se
štitimo kontracepcijski. Ne, drugo je pitanje, ali treba slušati što crkva i na koji način to radi. Sad stvarno nema vremena. Ja bih rekla da to nije originalno crkvena poruka, da. Nego da je ona preuzeta od stoika, bila je prisutna i u Rimskom carstvu. Da. A drugo, ovo što Aleksandar govorio, da Foucault o tome piše, upravo to je Ars erotici koja je bila prisutna na istoku, koja se držala togo tajstva, a s druge strane joj suprotavlja ovu scientiju sexualis koja je prisutna na zapadu. Njegova teza u toj knjizi, on je to povezao sa četvrtim licem moći, on prilike ovako kaže, perverzije nije bilo dok je država nije proizvela, a proizvela na način da je nešto proglasila perverzijom, to digla na razinu općeg pravila i sve ljude koji su se našli s druge strane te granice koje je umjetno povukla, počela u jednom trenutku ali ima, progoniti. Da, to je dosta ovako provokativno. Ima jedan drugi trenutak. Ima jedan drugi trenutak. Na zapadu je to malo, na zapadu je malo, u zapadnoj crkvi, možda malo to malo možda kruče onako iz razloga što je Augustin tumačio da grijeh dolazi kroz taj seksualni čin, a mi smo po prirodi grešni. Naša priroda je grešna. Na isto ko se to nije tumačilo, tako je ostalo u tom kontekstu mekše. Ima tu dosta, ima. To je druga emisija. Nadam se da smo vas ipak uspjeli malo educirati i razveseliti večeras. Za danas toliko. Vidimo se u ožujku. Do tada, peti dan po izboru, možete gledati putem internetske platforme HRTi. Srdačan pozdrav i doviđenja.